Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. Svakoj bebi u splitskom i sinjskom rodilištu idućih godinu dana na dar puna torba vrijedna 400 kuna. U tijeku besplatno zdravstveno savjetovanje uz mjerenje tlaka, šećera u krvi i tjelesne težine. U Hrvatskoj sve lošiji odaziv za cijepljenje protiv humanog papiloma virusa. Pokrenuta inicijativa za gradnju stanova bivšim štićenicima dječjeg doma Maestral. Danas je u klinici za ženske bolesti i porode Kliničkog bolničkog centra Split održana prezentacija bebine prve torbe. Riječ je o paketu koji sadržava proizvode potrebne za njegu djeteta u prvim zajedničkim danima mame i bebe u vrijednosti od 400 kuna, koji će na dar dobiti svaka buduća mama koja rodi u splitskom i sinjskom rodilištu. Bebina prva torba prvi je poklon koji će bebe rođene u Splitskoj klinici za ženske bolesti i porode dobiti u životu, a iako ga se neće sjećati, njihove mame zasigurno hoće, jer se u torbi vrijednoj 400 kuna nalaze proizvodi za njegu bez kojih su prvi zajednički dani mame i bebe nezamislivi. U sadržaj torbe zavirila je i Solinjanka Magdalena Bučan, koja je prije samo nekoliko dana na svijet donijela svoje prvo dijete, curicu, a već sada zna koji će joj proizvodi najviše koristiti kad se s bebom vrati kući. Dječja mast za bebu, ovo su kao blazinice isto za ulošci, za fiziološka otopina, mast, čaj za dojenje. Zahvalna sam im svakako na pomoći. Bebina prva torba u kojoj se nalazi dječja mast, balzam, fiziološka otopina, pantenon mast, čaj za mame dojilje, pelene i vlažne maramice, donacija je Klinici za ženske bolesti i porode, a plod je suradnje ljekarne Splitsko-dalmatinske županije i partnera koji su na ovaj način željeli napraviti nešto lijepo i korisno za buduće mame. U splitskom i sinjskom rodilištu sve će buduće mame tako dobiti voucher kojim će po izlasku iz rodilišta preuzeti torbu bilo kojoj od 35 ljekarni Splitsko-dalmatinske županije. Na taj način želimo osvijestiti situaciju, pomoći koliko možemo i ovim skromnim malim poklonom da svakoj mami i bebi bude lakše i da ta beba koja dolazi na svijet ima svoju prvu torbu i svoj prvi poklon. Prezentaciji bebine torbe i donaciji vaučera nazočio je i župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja, koji je istaknuo kako je ovo samo mali izraz poštovanja prema majkama, a podsjetio i na poražavajuće demografske statistike, zaključivši da je Hrvatska demografski ugrožena zemlja. Ževrnja je kazao da je vrijednost ove donacije na godišnjoj razini otprilike 500.000 kuna, a dodao je i da ljekarne Splitsko-dalmatinske županije koje su u 100% vlasništvu županije na ovome neće stati. Iako je riječ o naoko skromnom poklonu, ali pak jedan hvale vrijedan čin, i naše županijske ljekarne i tvrtke Lola Ribar prema onoj populaciji koja je svima nama, rekao bih, onako najdraže, prema njoj smo najosjetljivija, to su naše rodilje i male bebe, jer evo i tim znakom želimo doprinijeti osvješćivanju činjenice koliko je bitno razvoj demografije u Republici Hrvatskoj, da je Hrvatska zaista demografski ugrožena, da trebamo tome posvetiti svi pažnju i na jedan način evo svojim činom doprinijeti upravo tomu osvješćivanju. Splitsko rodilište prvo je rodilište u Hrvatskoj po broju rođene djece, no nažalost ni njih nije zaobišao trend manjeg broja poroda. Nekada su tako imali preko 6000 rođenih beba godišnje, dok je sadašnji prosjek oko 4500. Značajan pad koji prati trendove ostatka zemlje. 90-ih smo imali gotovo 6,5 tisuća porođaja, sad imamo 4,5 tisuće porođaja. Tu vidite da je ogromna razlika i trend je da to bude sve manje svugdje u Hrvatskoj. Stoga svaka ovakva akcija u kojoj se pokazuje jedan respekt prema rodiljama, gdje se na neki način daje jedan vjetar pozitivnih leđa i pokazuje da nam je to značajno, je dobrodošao. Ali neće se zbog ovoga roditi jedan Hrvat više, ali se jedna klima radi da mi poštivamo te rodilje, da držimo do njih, da pokušavamo nešto napraviti.
Za sada je dakle predviđeno oko 4100 torbi koliko bi ih se trebalo podijeliti u narednih godinu dana, no svi su okupljeni izrazili nadu kako će broj predviđenih torbi biti mali za sve buduće mame, jer bi to značilo više rođenih beba u našoj županiji, a za njih bi se torbe već brzo pripremile. Nogometnog suca Bruna Marića napali su jučer maskirani huligani dok je s prijateljima bio u restoranu u Stobreču. Primio je udarce u glavu i tijelo te je primljen u splitsku bolnicu koju je napustio sinoć. Marić je kod sebe navodno imao pištolj koji nije upotrijebio. Jučerašnji napad na nogometnog suca danas je komentirao i splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja. Komentar je da bilo kakovi takovi čin sličan nasrtaja na bilo koju osobu, na bilo, ne znam, bilo djelatnika u kulturi, u športu, u gospodarstvu, bilo koga, apsolutno da je za svaku osudu i to ne pridonosi ni malo rješavanju nagomilanih problema u našoj zajednici, zato je zaslužuje svaku osudu. U tijeku je besplatno zdravstveno savjetovanje građana kojeg organizira Nastavni zavod za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije zajedno sa svojim suradnicima. Svi zainteresirani građani u okviru javnozdravstvenog savjetovanja mogu izmjeriti tlak, razinu šećera u krvi, idealnu tjelesnu težinu i savjetovati se s nutricionistom i kineziologom. Nastavni zavod za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije želi biti odgovorna županijska ustanova, u ovom slučaju predstaviti se na području grada Splita na način da uđe u sve jedinice lokalne samouprave, odnosno u sva 34 gradska kotara koja sačinjavaju grad Split. Pri ostvarenju tog cilja krenuli su s programom javnozdravstvenih savjetovališta kojima mogu pristupiti svi zainteresirani građani grada Splita, a voditelj službe za javno zdravstvo Krešimir Sučić pojasnio je koje sve pretrage građani mogu obaviti pri zdravstvenom savjetovanju. Osim provjere osnovnih funkcija, znači razine krvnog tlaka, šećera, glukoze u kapilarnoj krvi, ljude važemo, mjerimo tjelesnu visinu i izračunavamo indeks tjelesne mase i ono što daje jednu dodatnu kvalitetu, angažirali smo nutricionistu, kineziologa. Magistra nutricionizma Dragana Olujić kazala je zašto je ovakav oblik javnozdravstvenog savjetovališta važan s obzirom na današnje doba u kojem živimo. A bitno je radi prevencije zdravlja, jer generalno gledajući statistika nam danas ne ide u prilog, imamo strahovito puno pretilosti, srčanih oboljenja, poremećaja u masnom sastavu krvi, dakle dosta lijekova se troši. Statistika nije jednostavno prihvatljiva obzirom na moderno doba i na razvoj tehnologije i na razvoj mogućnosti širenja informacija. Unazadili smo se u jednom dijelu, a trebali smo se po svim standardima unaprijediti, to debelo. Danas je stopa pretilosti izrazito velika, puno veća nego prije 10 godina, a nutricionistkinja Olujić pojasnila je zašto je došlo do porasta broja pretilih ljudi. Pa dolazi zbog nepravilne prehrane, zbog nekretanja, dakle ljudi su u današnje doba vezani uz sjedilački tip života, puno vremena provode na poslu sjedeći, a ne hrane se adekvatno, hrane se jednako kao prije 20 godina, dakle nije došlo do neke promjene. U gradskim kotarevima Sirobuja, Kocunar i Lokve već su uspješno provedene radionice, a stručnjaci Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije zajedno sa svojim suradnicima nastavit će sa javnozdravstvenim savjetovanjem u svim gradskim kotarevima. Krenuli smo prošli tjedan, počeli smo u gradskim kotarevima, znači od Sirobuje preko Kocunara, evo danas smo ovdje u Lokve, danas smo u Bolu, sutra smo u mjesnom odboru Stobreč, također ovaj tjedan i na Sučidru, a onda sve tako do 21. prosinca, znači do pred sam Božić, uvijek srijedom, četvrtkom i petkom prema programu koji smo najavili, uvijek u jutarnjim satima proći ćemo na sličan način, znači sve naše gradske kotarove i mjesne odbore. Smisao zdravstvenog savjetovanja jest promicanje zdravih životnih ciljeva i dolaska predstavnika zavoda među ljude. Mi smo preventivci, ne želimo samo ljude čekati da dođu kod nas zbog razno raznih pretraga ili onda kad imaju određene probleme, nego želimo potaknuti zdravi životni stil u mjestima gdje žive.
Predstavnici zavoda maksimalno stoje na raspolaganju građanima sa svim svojim znanjem i vremenom. Ovo besplatno zdravstveno savjetovanje ima naglasak na uravnoteženu i zdravu prehranu i tjelesnu aktivnost, pa je ovo idealna prilika građanima Splita da razjasne sve nedoumice o prehrani i zdravlju. Iako je cijepljenje protiv humanog papiloma virusa preporučljivo radi smanjenja rizika od HPV infekcije i razvoja raka maternice ili anusa, sve manji odaziv dječaka i djevojčica u Hrvatskoj. Tako je prošle godine u Splitsko-dalmatinskoj županiji cijepljeno samo njih 30-ak, što je vrlo malo za samu županiju. HPV infekcija najčešća je virusna infekcija reproduktivnog sustava i zato se preporuča cijepljenje dječaka, djevojčica, mladića i djevojaka u dobi od 9 do 25 godina, upravo kako bi se smanjio rizik od te infekcije i razvoja raka vrata maternice ili anusa. Kako nikad i nije bilo nekog većeg odaziva za cijepljenje protiv HPV-a u Splitsko-dalmatinskoj županiji, kazala je doktorica Željka Karin, voditeljica službe za školsku i sveučilišnu medicinu pri Županijskom nastavnom zavodu za javno zdravstvo i predsjednica Hrvatskog društva za školsku i sveučilišnu medicinu. Znamo da već dugi niz godina u drugim zajednicama, lokalnim zajednicama Zagreb, Rijeka, Karlovac imamo HPV cijepljenje koje je besplatno. Od prošle školske godine je postalo besplatno za cijelu Hrvatsku. Mi smo imali jako slab odaziv u Splitsko-dalmatinskoj županiji, što se na druge dijelove Hrvatske ne bi moglo reći. Da je tako loš odaziv. Zašto je tako mali odaziv? Ja mislim prvenstveno zbog ovih antivakcinalnih kampanja. Nije samo slabi odaziv na HPV cijepljenje, nego je slabi odaziv i na sva obvezna cijepljenja. HPV cijepljenje ipak je preporučljivo, ali nije obvezno, nije u obveznom kalendaru cijepljenja, pa vjerojatno i to nekako otpor roditelja da ne cijepe djecu ako i nije obvezno. Drugi razlog Karin je navela strah od nuspojava cijepljenja svih cijepiva, osobito od HPV cijepiva. Neke od registriranih nuspojava najčešće su bile lokalne reakcije na mjestu uboda, bol, crvenilo ili otok, te glavobolja i bol u mišićima koji su spontano i brzo nestali. Povezanost primjene cijepiva i mogućih teških alergijskih reakcija jednaka je kao i kod primjene bilo kojeg drugog lijeka. To cijepivo ne znači promiskuitetno ponašanje, nego da pače odgovornije spolno ponašanje. I brojne istraživanja su pokazala u svijetu gdje su se djeca cijepila, odnosno mlade osobe gdje su se cijepile, da te osobe izjavljuju da imaju odgovorniji stav i odgovornije se spolno ponašaju nego one koji se nisu cijepili. Preporuka je cijepiti se u dobi od 9 godina jer je puno bolji imugeni odgovor čovjekovog organizma na cjepivo i naravno prije početka spolne aktivnosti. Prema Zavodu za javno zdravstvo dostupna cjepiva protiv HPV-a praktički su 100% djelotvorna u sprječavanju trajne infekcije genotipovima 16 i 18 HPV-a koji su odgovorni za nastanak 70% raka vrata maternice. Upravo to četverovalentno cjepivo štiti i od genotipova 6 i 11 koji su odgovorni za preko 90% anogenitalnih bradavica. Zaštita i zapošljavanje osoba s invaliditetom jedno je od najosjetljivijih i najspecifičnijih elemenata društveno-razvojne, ekonomske i socijalne politike uopće. Zakonodavni okvir profesionalne rehabilitacije i zapošljavanja osoba s invaliditetom posljednjih se godina mijenjao. Na papiru je dobro definiran, dok se u praksi teško primjenjuje. Pravni okvir zapošljavanja osoba s invaliditetom zasigurno predstavlja dobru osnovu za rad. Prema zakonodavnom okviru profesionalne rehabilitacije i zapošljavanja osoba s invaliditetom, profesionalna rehabilitacija obuhvaća profesionalno usmjeravanje i osposobljavanje, te zapošljavanje osoba s invaliditetom. Postavlja se pitanje koliko je takav zakon stvarno pomogao osobama s invaliditetom i koliko se njih realno i zapošljava. Pa sam Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji koji uključuje i kvotni sustav zapošljavanja osoba s invaliditetom donio je benefit samoj skupini osoba s invaliditetom. Međutim, donio je benefit i poslodavcima koji uzimajući u radni odnos osobu sa nekom vrstom invalidnošću dobivaju jednog dobrog, kvalitetnog, vrlo discipliniranog i vrijednog radnika. Benefit je to koji je gotovo svakom poslodavcu interesantan i prihvatljiv. Međutim, postoji druga strana manjkavosti primjene zakona o kvotnom sustavu zapošljavanja gdje poslodavci moraju za osobe sa specifičnim vrstama invalidnosti prilagođavati radna mjesta i uvjete rada. Priličan broj poslodavaca se radije odlučuje na plaćanje takozvane globe
koju moraju platiti ako ne zaposle jednu osobu s invaliditetom na 20 zaposlenih u svojoj tvrtci, jer im je jednostavno nemoguće ponekad prilagoditi radno mjesto ili same uvjete rada, ako je pitanje proizvodnje ili nekog proizvodnog procesa. Tako zapravo, ukazala je Hajdić, osobe s invaliditetom izvlače deblji kraj u zapošljavanju bez obzira na taj vrlo dobro smišljen zakon. No, kakvi su poticaji za poslodavce koji nemaju takve probleme i žele zaposliti osobu s invaliditetom? Mi u našem paketu mjera za posebne skupine, dakle imamo i paket mjera koji uključuje osobe s invaliditetom, to je mjera uključeni i druga mjera i posebnost je prednost. Hajdić pamti pozitivne primjere ne samo velikih nego i onih malih poslodavaca koji su vrlo zadovoljni i odlučuju se na poticaj te zapošljavaju čak 5-6 osoba djelatnika. Poticaj podrazumijeva plaćanje doprinosa za osobu s invaliditetom koja se zaposli i to sufinanciranje traje godinu dana. Najčešće su to uslužne i trgovačke djelatnosti. Do sada imamo pozitivnih primjera upravo iz tih djelatnosti. Znači, tu su pomoćni kuhari, pomoćni slastičari, pomoćni trgovački radnici, radnici na proizvodnoj liniji, negdje u nekakvim manjim obrtima gdje je proizvodni proces relativno jednostavan. Zatim vratari, portiri, dakle negdje gdje osobe s invaliditetom bez nekih većih teškoća mogu obavljati poslove. Aleksandra Hajdić, viša stručna savjetnica za zapošljavanje osoba s invaliditetom u HZZ-u Split, poručila je svim poslodavcima da ne budu skeptični pri zapošljavanju, jer su osobe s invaliditetom vrlo dobri i kvalitetni radnici te vrijedni u svojim nastojanjima da zadovolje sve zahtjeve radnog mjesta na kojem rade. Nezavisni splitski gradski vijećnici Ivica Grubišić-Gire i Ante Zoričić pokrenuli su inicijativu za izgradnju stanova za humanitarne potrebe smještaja mladih osoba bez roditelja ili bez roditeljske skrbi te za roditelje bez prebivališta u Splitu, čija se djeca liječe u splitskim zdravstvenim ustanovama. Time bi i štićenici doma Maestral dobili smještaj nakon izlaska iz ustanove, za koji bi plaćali simbolični najam koji bi ih učio samostalnosti i štednji, a koji bi im kasnije bio vraćen. Idejni tvorci projekta kojim bi se gradska nekretnina poznata kao bivša gostionica Četiri palme prenamijenila dijelom u stanove za štićenike dječjeg doma Maestral, a dijelom za smještaj roditelja bez prebivališta u Splitu, čija se djeca liječe u splitskim zdravstvenim ustanovama, jesu nezavisni splitski gradski vijećnici Ivica Grubišić-Gire i Ante Zoričić. Stanovi bi se nalazili na Blatinama, a štićenici doma Maestral bi po izlasku iz doma dobili sigurnost jer bi određeno vrijeme mogli boraviti u tim stanovima za koje bi plaćali najamninu. Smisao najamnine jest da se štićenike nauči obvezi plaćanja režija, samostalnosti i štednji jer bi im se novac kasnije vratio. Ovim projektom oni bi dobili na vremenu, ako tako mogu reći, oko 5 godina, na način da u tim stanovima bi oni mogli boraviti 3 godine. Za cijelo vrijeme stanovanja u tim stanovima oni bi plaćali najamninu od 1000 kuna. I ako bi poštivali uzuse struke određena pravila koje bi se pred njih postavila, onda bi se ta financijska sredstva vratila kad bi nakon 3 godine, kad bi izašli iz tih stanova. I svaki od njih bi raspolagao sa otprilike 36 000 kuna, što bi opet bilo dostatno da sebi plaćaju neki podstanarski stančić naredne 2-3 godine. Zamišljeno je da se postojeći objekt sruši te da se sagradi novi površine od oko 500 kvadrata. Pod nekom početnom idejnom projektu to bi bila 3 trosobna stana. Dakle, u ta 3 stana bilo bi smješteno, kapacitet je 9 korisnika. Mi trenutno upravo i jesmo u potrebi, imamo 10 mladih ljudi koji imaju u perspektivi ili studirati ili koji rade, još uvijek su naši korisnici. Ravnatelj dječjeg doma Maestral Miljenko Grabar smatra da je upravo ovaj projekt kojim bi se osiguralo stambeno pitanje mladim osobama bez roditeljske skrbi nakon izlaska iz doma kotačić u sustavu koji nedostaje. Ti mladi ljudi sad već i u adolescenciji i kroz pubertet, kad ih puca paranoja, neizvjesnost i strah šta će biti s njima jednog dana kad izađu iz ustanove, sad mogu biti ipak malo mirniji.
s obzirom da apsolutno mogu računati na tu opciju da kad jednog dana izađu iz ovog doma imaju riješeno stambeno pitanje jedno određeno vrijeme, a sasvim dostatno da oni još više sazriju, još se više osamostale i pripreme za jedan samostalan ili obiteljski život. Vrijednost projekta procijenjena je na oko 5 milijuna kuna, a dio sredstava pokušat će se dobiti iz EU fondova. Ja baratam informacijama da bi to moglo biti u naredne godinu i po dvije dana, ali evo idemo mi step by step. Ova inicijativa naći će se na sljedećem dnevnom redu Gradskog vijeća grada Splita. Projekt je ovo koji štiti najnezaštićenije osobe budući da su mladi ljudi po izlasku iz ustanove prepušteni sami sebi, a uvelike im olakšava i život u adolescenciji kada su u neizvjesnosti gdje će kada izađu iz doma. Dvodnevnim svečanim programom u čast Dobrovoljnog vatrogasnog društva Makarska obilježeno je 8 desetljeća borbe protiv vatrene stihije i postojanja tog društva. Proslava okrugle obljetnice djelovanja Makarskog vatrogasnog društva započela je u vatrogasnom domu bogatim kulturno-zabavnim i edukativnim programom na kojem su se brojni posjetitelji mogli uvjeriti zašto makarski vatreni momci slove za jedno od najboljih vatrogasnih društava kako u županiji, tako i na razini Republike Hrvatske. Različite vatrogasne demonstracije gašenja požara na zapaljenom autu, kao i ostale vještine pomaganja u nesrećenima, nikoga nisu ostavile ravnodušnim. Drugog dana svečanosti predstavnici grada predvođeni gradonačelnikom Tončem Bilićem u gradskoj su vijećnici primili uglednu vatrogasnu delegaciju. Na službenom prijemu kod makarskog gradonačelnika slavljenicima su čestitke uputili čelni ljudi DVD-a, počasni predsjednici, aktualni predsjednici i zapovjednici, kao i čelni ljudi vatrogasnih društava iz Slovenije i Njemačke. Među predstavnicima prijateljskih vatrogasnih društava 80. obljetnicu osnutka i uspješnog djelovanja čestitao je i počasni predsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice Franjo Gregorić. Dobro, evo, moj mandat je završio prije 4 dana. Izabrali smo dobrog, novog, mladog predsjednika Dalibora Barbira. Čestitamo na izboru i želimo mnogo uspjeha u radu i da se nastavimo tamo gdje smo mi stali. Na svečanoj skupštini dodijeljene su i spomenice članovima društva za 10, 20, 30, 40 i 60 godina uspješnog rada i djelovanja u DVD-u Makarska. Posebno emotivan bio je kraj svečane skupštine gdje su gradonačelnik Tonči Bilić ispred grada Makarske i Ante Sanader ispred vatrogasne zajednice još jednom čestitali predsjedniku Makarskog DVD-a Ivi Milunoviću na nedavno primljenoj povelji za životno djelo i izniman doprinos vatrogastvu. Nakon nagrađenog nekadašnjeg predsjednika čast da obnaša dužnost predsjednika DVD-a Makarska pripala je mladom Daliboru Barbiru. Izuzetno velika je čast biti predsjednikom DVD-a Makarska, pogotovo što ono slovi jedno od najorganiziranijih i najboljih dobrovoljnih vatrogasnih društava na ovom području, a i šire. To se postiglo, odnosno pod voditeljstvom, znači, gospodina Ive Milunovića, Ive Andrijašića i svih njegovih prethodnika kojima od srca zahvaljujem. Naravno, to ne bi bilo moguće bez sloge, odnosno moralne potpore, kao što sam već rekao, naših starih članova i energičnosti mladih, i u toj kombinaciji postižemo ovakve rezultate koji jesu. Koliko je vrednovan rad i djelovanje makarskih vatrogasaca još je jednom potvrdio prvi čovjek Hrvatske vatrogasne zajednice Ante Sanader. 80 godina, u ovih 80 godina prošlo je tisuće dobrovoljnih vatrogasaca, uglednih ljudi ovog grada i ovog kraja, i ovo je prilika zahvaliti svima njima i odati počast za tisuće dobrovoljnih sati koji su dali kroz rad ovog društva, a samim tim poklonili ukupnoj društvenoj zajednici. DVD Makarska je jedno od najboljih društava u Hrvatskoj, a i mogu reći odgovorno i u ovom dijelu Europe, jer svojim radom, entuzijazmom, opremljenošću, stručnošću su dokazali to na mnogim požarima na kojim su sudjelovali diljem naše Hrvatske. Za sam kraj svečane proslave riječi zahvale svima koji su doprinijeli održavanju dvodnevne svečanosti povodom okrugle obljetnice uputio je dugogodišnji zapovjednik makarskih vatrogasaca Dražen Glavina.
Viška regata, jedna od najpoznatijih višednevnih regata u Hrvatskoj, započinje ovog petka. Na ovoj 72. po redu Viškoj regati najavljeno je sudjelovanje više od 1000 jedriličara. Tradicionalno drugi vikend u listopadu jedriličarski klub Labud iz Splita u suradnji s jedriličarskim klubom Vis organizira najprestižniji krstaški jedriličarski spektakl u Hrvatskoj, popularnu Višku regatu. Za grad Vis regata označava neslužbeni kraj sezone, a za sudionike regate se u organizaciji grada Visa i turističke zajednice priredi atraktivan kulturno-zabavni program. Regata je u nadležnosti Hrvatskog jedriličarskog saveza. U petak je na rasporedu prva etapa utrke duga 28 nautičkih milja, a kreće od Splita do Visa. Start je u 9 sati, a iz jedriličarskog kluba Labud potvrđeno je da je zainteresiranost velika. Upravo se na toj prvoj etapi očekuje tako 1000 jedriličara i oko 150 brodova. Na 72. Višku regatu dolaze jedriličari iz cijelog svijeta, a kao i prošle godine bit će razvrstavanje krstaša pod skupinama. Drugi dan regate u subotu počinju u Viškoj luci, a spomenemo i to da će uz niz prigodnih popratnih manifestacija i ove godine sudionici Viške regate moći uživati u prvenstvu u sporom pušenju kubanskih cigara. Povodom ove manifestacije u srijedu se u Splitu otvorio i regatni ured u prostorijama jedriličarskog kluba Labud, koji zaprima prijave za regatu u vremenu od 9 do 19.30 sati. Posebno zanimljivo će i na ovoj Viškoj regati biti sraz vrhunskih domaćih posada i onih stranih koji tradicionalno dolaze sa najsofisticiranijom i najmodernijom opremom. Za posade s jedrilica koje će biti vezane na plutačama ili na sidru i ove godine je osiguran besplatan prijevoz s kraja i na kraj. Višani njihovi gosti moći će uživati u mnogim drugim zabavnim programima koje su grad Vis i turistička zajednica zajedno pripremili. U nedjelju 9 sati predviđen je start druge etape na relaciji Vis-Split, a pobjednik se na velikom mulu Acijeve Marijine očekuje već nešto iza 12 sati kako bi tradicionalno šampancem pred TV ekipama proslavio pobjedu. U Sinju su održani edukacijsko-rehabilitacijski susreti nezaposlenih hrvatskih branitelja. Udruga nezaposlenih hrvatskih branitelja Domovinskog rata u suradnji sa Udrugom maloljetnih dragovoljaca Domovinskog rata Hrvatske u sklopu projekta Socijalno, pravna i edukativna pomoć nezaposlenim hrvatskim braniteljima Domovinskog rata organizirala je edukacijsko-sportske susrete nezaposlenih hrvatskih branitelja na poligonu braniteljske zadruge Patriot u Dabru. Udruzi maloljetnih dragovoljaca Domovinske rata ovo je 10. godišnica rada i sportskih susreta, a time je svečanost bila i veća. Ukupno je sudjelovalo 200 branitelja i članova njihovih obitelji. Na početku je održana radionica braniteljske socijalne zadruge Dalmacija Ruralis, koju je vodio Stipe Efendić, o mogućnostima zapošljavanja i samozapošljavanja putem Europskog socijalnog fonda temeljem najavljenih natječaja. A Tomislav Klarić-Kukus iz Laga Cetinska krajina objasnio je braniteljima koji imaju OPG-ove kako da se pripreme za nadolazeće mjere za bespovratna sredstva Europske unije. Nakon radionica održani su sportski susreti u airsoftu, balotama, potezanju konopa te unošenju čamaca. Najbolji u airsoftu su se iskazali maloljetni branitelji iz Vukovarsko-srijemske županije. U balotama Udruga nezaposlenih hrvatskih branitelja Domovinskog rata u potezanju konopaca su slavili maloljetni dragovoljci iz Bjelovara i Pakraca, dok su najbolji u nošenju čamaca bili maloljetni dragovoljci iz HVO-a. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme vijesti. Svakoj bebi u splitskom i sinjskom rodilištu idućih godinu dana na dar puna torba vrijedna 400 kuna. U tijeku besplatno zdravstveno savjetovanje uz mjerenje tlaka, šećera u krvi i tjelesne težine. U Hrvatskoj sve lošiji odaziv za cijepljenje protiv humanog papiloma virusa. Pokrenuta inicijativa za gradnju stanova bivšim štićenicima dječjeg doma Maestral. Bilo je to sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama i u nastavku.